Gledate magazin Snovi kuće doma, evo i rubrike Dom i snova sa primjerima najljepše izgrađenih i uređenih kuća koje mogu biti dobre ideje i inspirisati vas za uređenje vašeg doma. Ovoga puta odabrali smo jednu kuću čije arhitektonsko rješenje donosi prizemnu kuću sa potkrovljem i garažom u sklopu iste konstrukcije.